Pa želio bih reći da je ovaj trenutak za Sjevernoatlantski savez vrlo važan trenutak. Nalazimo se na prijelomu paradigme međunarodnih odnosa, kada bismo doista trebali dobro razmisliti i znati kakva želimo da je budućnost Sjevernoatlantskog saveza i na koji način on može doprinijeti boljitku života u svijetu. Da bismo to učinili, trebamo ostati otvoreni intenzivnom dijalogu unutar saveza, ali isto tako i dijalogu sa silama koje se danas pojavljuju u svijetu, bilo da su one nacionalne ili nadnacionalne ili anacionalne. Ohrabreni smo činjenicom da se o tim pitanjima danas intenzivno raspravljamo.